Život bez računala danas je nezamisliv. Kako bi mogli svoje svakodnevne zadatke redovito odrađivati, tehnologija mora biti ispravna. Svaki kvar uzrokuje neispravan rad računala. Često je problem u sustavu za hlađenje, jer nakupljena prašina onemogućuje rad ventilatora, odnosno protok zraka, pa dolazi do pregrijavanja. Statički elektricitet, nestanak struje i prekomjerna toplina oštećuju radnu memoriju, zbog čega je računalo usporeno, zaledi se ili gasi. Kako je RAM memorija vrlo osjetljiva, jedan je od čestih uzročnika nepravilnog rada računala. Vlaga, prašina i masnoće najčešći su uzročnici oštećenja zvučnika i mikrofona. Stoga zaštitite svoja računala ako radite u okruženju gdje ima puno vlage ili prašine. Servisirajte svoje računalo na vrijeme.